Ale a la Benediktín. Umak od Rakovica. I vinske pjene. Kraljevska juha. Krem juha bižu. Purica s mlincima. Njom, njom. Paštica da i njoki. Znaš što upravo stavljam u pečnicu? Pitu od višanja. Pitu od višanja. Ja. Ne, više nikada u životu neću taknuti kolače. Ma dobro, pa molim te, pa što ti je? Ništa, osim da sam najdeblja u razredu, a možda i u cijeloj školi. Ja mrzim kolače i mrzim ogledala. Pa daj, molim te. Pa ti nisi debela. Ti si možda malo jače razvijena. Evo. To se uvijek tako kaže za predebele. Malo jače razvijena. Uostalom, idem van. Mrzim miris pita od višenja. Više nikada u životu neću taknuti ni sladole. Marijana, pa kamo ćeš po ovom vjetru? Ludo dijete. Još će se i prehladiti. Pa ne znam što joj je danas. Izgubiti se u šumi, to bi bilo najbolje. I onako me nitko ne bi tražio, samo mama. Ali on, ne. On sigurno ne. Uostalom, mrzim ga. Da mi je nekam odletiti s tim vjetrom. U neki drugi svijet. Čudan je ovaj vjetar. Kao da je živ, a ipak nevidljiv. Vjetre, odnesi me odavde, bilo kuda. Sunčana Škrinjarić. Marijana. Marijana u ruži vjetrova. Vjetrova. Tko sije vjetar? Taj žanje buru. Tko ste vi? A u mojoj ruži vjetrova ima ih za svaku priliku. I nepriliku. O ruži govorite. Tko ste vi? Ja sam gospodar svih vjetrova i stanujem ovdje u krošnjama šume. Vi ste... gospodar svih vjetrova. To zvuči jako zastrašujuće. Ja sam samo Marijana. Nisam nikakva gospodarica. Marijana. Lijepo ime. Ja imam mnogo lijepih imena. A što radiš tu u šumu? Došla sam u šumu jer mi je svega dosta. Da? Da. Pa dobro, zar ste vi nevidljivi, gospodaru svih vjetrova? Možda sam ja, kako ti kažeš, i nevidljiv. Ali ono što ja radim, često je i tekako vidljivo. Mogu biti nježan, ali vrlo, vrlo okrutan. Ja čupam i rušim trveće iz korijenja, odnosim krovove kuća, prevrćem lađe, a mogu biti i gori, mnogo, mnogo gori, zapamti, djevojčice. Jedno od mojih lijepih imena je... Orkan! To ne može biti lijepo ime, to je naprosto užasno. Ma prestanite, prestanite! Gospodaru svih vjetrova, vi se pravite važni kao Zoran. A tko je taj Zoran? On je bio moj najbolji prijatelj, ali sada više nije. Rekao mi je da sam debela, ne samo on. No zapravo, najgora sam na tjelesno. Mislim da pretjeruješ. Ne, ništa ne pretjerujem. No dobro.
podići ću te za početak samo malo. Pa pustite me! Pustite me, gospodaru! Pa pustite me, vrti mi se u glavi! Pustite me! Ja, ti si vrlo hirovito stvorenje, znaš? Evo, moja vjetrulja miruje. Odmaram se u napuštenom orlovom gnjezdu. Čuješ li sada tišinu? Da. Ali vi vjerojatno ne volite mirovati. To nije u naravi vjetra, zar ne? Da, priznajem. Neću dugo ovako izdržati. U tvom smjeru poslaću lahor. Lahorčić. Gotovo ga nećeš ni osjetiti. Vjetrulja se jedva miče. Baš je dobro. Mislim da je divno postojati, a biti nevidljiv. Ja bih to koji put željela. Osvetila bi se zorama. Hoćeš li da ti nešto dobacim iz gnjezda? Narukvicu, ogledalo, čarobnjački šešir ili sjetio sam se? Još uvijek želiš otići odavde, odletjeti. O da, gospodaru svih vjetrova. Kad se samo sjetim škole, odmah to poželim. Pazi sad, bacam ti nešto lagano i vješto. Kakve zamršene šare. Znam, gospodaru svih vjetrova, to je čarobni čin. Ona iz bajki. Ne, kad smo već kod bajki, onda znaj, to je čilim, na kojem putuju kraljevići, bogati trgovci i slična čeljad. A sad, eto, na tom čarobnom čilimu možeš putovati i ti. Ja? Ali ja sam preteška, pa imam više od 50 kila. A ovaj čilim tako je lagan i fin, kao da je načinjen od neke svilene tkanine. Dakle, krećeš li na put ili ne? Pa idem, jasno da idem. To sam i željela. Odabrao sam za tebe sasvim posebnu zemlju. Ako ti se svidi, možeš u njoj zauvijek ostati. A? Mogu se i vratiti. Pozovi me i ja ću doći. A sada samo valja odabrati pravi smjer i vrlo jak oštro. Začas ćeš biti na cilju. Sretan let, mala Marijana. Čarobni te čilim nosi u zemlju okruglih divova. Kako je svijet odozgo lijep. I uopće mi nije hladno, iako smo tako visoko. Gospodar svih vjetrova sigurno mi je kao pratioca izabrao nekog od svojih toplih, nježnih vjetrića. Da me sad vidi zora, kako letim sama na čarobnom čilimu. Hoću li se ikada zaustaviti? Ušli ste u zračni prostor zemlje okruglih divova.
Molim da se odmah spustite. Očekuju vas njihova okruglasta veličanstva. O, čili me, čarobni čili me. Ne ostavljaj me samo. Kad bi te barem nekako mogla uzeti sa sobom. Smanjio si se. Baš divno. Nosit ću te sa sobom kao talisman. Da me obraniš od zla. Ušli ste u prostor zemlje okruglih divova. Očekuju vas njihova uzvišena i okrugljasta veličanstva. Kraljica okruglica, kralj okrugljak i princ Valjušak. Kakvo društvo. Kakve gromade. O, prince moj, Valjušče moj, okruglo djetešce moje. Čini se da se proročanstvo ostvaruje. Stiže ti žena iz raka. Dobro došla snašice moja. Ja, snašica. Dat ću pogubiti onog glupog čarobnjaka. Kakva mršava žena. Nema ništa debeljuškastog, ni valjuškastog. Proglašavam proročanstvo nevažećim. Sva sreća. Sine, Valjušku moj lijepi, nemoj se prenagliti. Djevojčica je do duše sva jadna i nikakva, slabašna i lagana. Ja slabašna i lagana. Ali mi ćemo je uhraniti, oporaviti i popuniti. Neka je divsto tonko i divina žderačina podvrgnu kuri debljanja. I to ubrzano. Ne! Ne zanimaju me nikakvi prinčevski valjušci. Postaše okrugla i masna kao moja prelijepa kraljica. Okruglija od puna mjeseca, okruglija od svih lopci našeg okruglog kraljevstva. I onda će tako lijepo pristajati uz tvoju okruglu pojavu i tvoje okruglo prijestolje, o moj dragi prinče Valjuško. Zar da prvu koja padne s neba pa u debla, to jest rebra, proglasim za ženu i princezu. Ne pada mi na pamet. Možda padne nešto deblje i bolje. Valja čekati, tako si uvijek govorio, poštovani oče, ne? Kralju okrugljaku od okrugljakovine. A čarobnjaka ću ipak dati pogubiti, ipak. Izmišlja laži o ljepotici što stiže na letećem čilimu. Zar ovo ljepotica? Ha, ha, ha! Izgladnjela pastirica je to. Nemoj svinče brinuti, mi ćemo je zaokrugliti. Ali već je zadnji čas da se oženiš, djetešce moje, prinče Valjušče moj. Ali ako nećeš ništa za to, bit će još princeza, pa njih uvijek ima previše, okruglo djetešce moje. Padaju iz raka i iz priča. Možda ova nije prava. Možda zaista nije dosta debela i zdrava za moje Valjušče. Ne, nisam zdrava. Ja uopće nisam zdrava. Ima ružno lice. Oči su joj prevelike i presjajne, a kosa predugačka. I usta su joj precrvena i zubi prebijeli. Ma ne. I tijelo joj je pretanko, a noge predugačke. No, ova je još gori od Zorana. Dragi oče, ja želim princezu okruglu i masnu kao uštipak. Želim princezu sočnu poput prezrele rajčice. Da, joj, sanjamo princezi kao punašnom kolačiću, o mom omiljenom salenjačiću. O, teško je
naći takvu ženicu, milo djetešće, slatki valjušće moj? Znaš onu poslovicu, lakše je ispeći dobar kolač nego li naći pravu ženu. Da, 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 slažem se, gospod. Oprostite, vaše veličanstvo, kraljice okruglice, vi vrlo razumno govorite. A vi, vaše visočanstvo, prinče valjušće, ako me se želite riješiti, možete to pospješiti. Joj, od muke i ja govorim o stihovima. Ali milo za čarobnjaka, i on može pogriješiti. Sreća će vam se drugi put sigurno nasmiješiti. Nasmiješit će se, da, a možda i ne. Mislimo si mi, slasne njoke kine. O, sad vidim, imao si pravo, sine prinče valjušće. Ne samo što je mršava i ružna, nego je i glupa. A to bi uništilo našu plemenitu lozu okrugljaka od okrugljakovine. Najprije sam pomislio da čarobnjaka kaznimo, tako da mu ovu mršavicu damo za ženu. A to bi bilo za njega gore od smrti. Svakako, vaše premudro i milostivo veličanstvo. To bi bilo sasvim sigurno gore od smrti, ali biste tako dobra srca i otmjene duše. Pa ćete ga jamačno ostaviti na miru. Što je, vaše veličanstvo? Što je, ljubavi moja? Što je, majčice moja najljepša? Pa mi smo zaboravili na dvorsku zabavu. Pa da! Joj, zaista, majčice moja, pa mi ovdje samo gubimo vrijeme. Naravno, pa ja sam prinčevski milostiv, ja neću dati pogubiti čarobnjaka. Pa to se samo tako kaže, jer zvuči jako dobro i kraljevski. Ali na vrtnoj zabavi neće dobiti ni sos od špinata. Špinatu misli da hoće klopati. Pa onda, zbogom. Zbogom, zbogom, prinče, zbogom. I nemoj tugovati što se nisam s tobom oženio. Znam, prenemagala si se. Sve djevojke žele postati princeze. Da, imate pravo, prinče valjušće. Kako vi dobro poznajete žensku dušu. Pa onda, opet s Bogom. S Bogom. I navrati kad budeš imala kojih stotinjak kilograma više. Ako budem slobodan. Doći će ti, da, a možda i ne. Mislimo si mi, njokice. Čarobni čilime, ponesi me, ponesi iz ove masne, salovite i trbušaste zemlje. Hajdemo. Ipak šteta što se nisi s njom oženio, prinče moj. Donijela bi ti u miraz ovu prekrasnu letjelicu. Ja tako volim putovati, milo djetešce moje. Gledaj kako leti. Mašite joj. Papa! Papa! O, siroto dijete, sigurno joj kod kuće uopće ne peku kolače. O, plemenita moja kraljice, okruglice, u vas je predobro srce i osebujna čuda. Leteći čilimi su staromodni, više nitko ne putuje na tako neudoban način.
No, krenimo na vrtnu zabavu. Punaš na moja kraljice, okruglice, gospodarice trbuha moga i srca moga. Kuhari su već vjerojatno sve pripremili. Benediktin. Purica s mlincima. Njam, njam. Paštica da i njoki. Medjeđi put u crvenom vinu. Okruglica. Bečka. Bavarska. Češka sa čvarcima. Kartuzijanska. Salata rajnska od haringe. Krok mesje. Ili krok madam. Banalni split. I musu šokola. Kruška Helena. Putih tutti frutti. I gutljaj. Dva do tri hik. Vinca rumenoga. Napuštate zračni prostor zemlje okruglih divova. Napuštate zračni prostor zemlje okruglih divova. Kralj okrugljak, kraljica okruglica i princ Valjušak vas više ne zadržavaju. Letite kamo god želite. Kako je divna šuma iznad koje letimo. Diš, duboko diš. Tako mi je uvek govorio moj tata na šetnji. Šuma je puna kisika. O, kako ti se svidjelo, Marijana? Pa... shvatila sam da je sve relativno, kako bi rekao moj tata, gospodaru svih vjetrova. Ja doduše imam previše kilograma i premalo centimetara, ali sve ovisi o ukusu. Evo, na primjer, u odvratnoj zemlji okruglih divova ja sam strašno mršava. Ali za Zorana... Kako je divno biti vjetar. Ne more me ljubav mi jadi. Blago vam. Vi nemate srce. Ipak, hvala na čilinu. Čarobno je ovako letiti. Samo, nažalost, danas više nitko u tako nešto ne vjeruje. Nisam ja bez srca. U mojoj ruži ima vjetrova za svaku priliku. Često pomažem zaljubljenim. Ovako. Nježno. Pa zatim nešto snažnije. Mogu uništiti cijeli grad ako želim. Vjerujem, sve vam vjerujem, gospodaru svih vjetrova. Ali ja vas najviše volim nježnog i umjerenog. Mislit ću na vas često ovog ljeta. Ako odem na more... A inače, nikad vas neću zaboraviti, a ni ovo vjetrovito putovanje. Možda želiš u neku drugu zemlju? Ne, hvala. Samo, molim vas, prizemljite me nježno. Evo,
prizemljujem te nježno. Hvala. Tko će povjerovati u sve ovo što sam doživjela? Nemam nikakav dokaz. Pa zar je to važno? U najljepše priče je onako nitko ne vjeruje. Ili se možda varam, ali neka ova zgoda ostane samo naša tajna. Mogu li vas onda opet posjetiti, gospodaru svih vjetrova, ako budem tužna i razočarana? Pa jasno. A i samo tako, bez veze. Čekat ću te u šumu. Ali ja ću tebe posjetiti. Koji put? Kad se najmanje nadaš. To će biti naša mala tajna. Ne mogu reći doviđenja jer vas ne mogu vidjeti. Samo osjetiti. Lijepo je, ali i čudno imati nevidljiva prijatelja. Napokon, pa gdje si bila tako dugo? Šetala sam po šumi, mama. Po onom silnom vjetru. Pa, sada je prestao puhati. Otišao je nekamo. Jaj, Bože. Zar ne čuješ tišinu? Pa što ti to govoriš? Da možda nemaš temperaturu? Mama, pa znaš kako tata kaže? Sve je relativno. To sam konačno shvatila. Moram priznati da te ništa ne razumijem. Ja ću to nacrtati. Nacrtati? Ili napisati jednoga dana. Hoćeš možda sad pite od višanja? Ili još uvijek mrziš kolače? Pa, mislim da sam promijenila mišljenje. Ali samo jedan komad. Super je. Mislim da ću ipak još jedan. Moraju me voljeti onako kakva jesam. Krok mešije. Ili krok madam. Banalni split. I musu šokola. Kruška Helena. Putih tutti frutti. I gutljaj jedan, dva do tri. Hik. Vinca rumenoga. Sunčana Škrinjarić, Marijana u ruži vjetrova. Urednik Meira Vindakijević. Glumci: Vedrana Likan, Vlado Kovačić, Branka Cvitković, Špiro Guberina, Sven Medvešek i Đurđe Ivezić. Glazbeni urednik Davor Roko. Tonmajstor Delka Milanov. Redatelj Biserka Vučković. Hrvatski radio, Studio Zagreb. Dramski program 1992.